Draga djeco, dobar dan. Dobrodošli na sat matematike na kojemu ćemo učiti o stranicama kvadrata, pravokutnika i trokuta. U današnjem radu trebat će ti pisanka, olovka i geometrijski pribor, odnosno trokut ili ravnalo. Za početak ponovimo što smo naučili o geometriji. Znamo li odgovoriti na pitanje što je geometrija? Sigurna sam da znamo. Geometrija je dio matematike ili područje matematike u kojemu učimo o geometrijskim tijelima, likovima, crtama, točkama, te proučavamo njihov oblik i položaj u prostoru. Sigurno znate odgovor i na ovo pitanje. Što su geometrijska tijela? Geometrijska tijela su različiti oblici koji zauzimaju prostor. Na primjer, kocka, valjak, kugla, kvadar ili piramida. Vi ste učili i neka druga geometrijska tijela, ali mi ih ovdje sada nismo spomenuli. Geometrijska tijela imaju plohe koje mogu biti ravne ili zakrivljene. Promotri sada ova tri geometrijska tijela pa pokušaj odgovoriti na pitanje kakve su njihove plohe. Ovo su plohe, a ti razmisli kakve su. Ravne, jel tako? Mjesta gdje se ravne plohe geometrijskih tijela spajaju nazivaju se bridovima i vrhovima. Razmislimo sada što ćemo dobiti obojimo li jednu plohu kocke, a zatim obojeni dio otisnemo na ravnu plohu, na primjer papir u bilježnici. Ovako. Obojimo jednu plohu i zatim obojeni dio otisnemo. Što ćemo dobiti? Dobit ćemo kvadrat. Što ćemo dobiti obojimo li najveću plohu kvadra, a zatim obojeni dio otisnemo na ravnu plohu? Ovako. Dobit ćemo pravokutnik. I jednu bočnu plohu piramide možemo obojiti, a zatim obojeni dio otisnuti. Što ćemo tada dobiti? Dobit ćemo trokut. Tako je, dobit ćemo trokut. Evo još jednom, ponovit ćemo još jednom sva tri geometrijska tijela zajedno. Znači, jedna ploha kocke je kvadrat. Jedna ploha kvadra je pravokutnik. A bočna ploha piramide je trokut. Tako je. Sigurna sam da znate i odgovor na pitanje što su kvadrat, pravokutnik i trokut. Mi ćemo naravno odgovoriti punom rečenicom. Kvadrat, pravokutnik i trokut su geometrijski likovi. Sada ćemo samo njih gledati i malo ćemo o njima razgovarati. Za početak, ravnom crtom označit ćemo mjesto gdje naša geometrijska tijela započinju, a gdje započinje bijela ploha na kojoj se oni nalaze. Znači, malo ćemo to jednim crtama istaknuti. Ovako. Učinili smo to ravnim crtama. Sad se trebamo usredotočiti na te crte, pa ćemo ove podloke geometrijskih likova maknuti. Što smo dobili? Ravne crte. Mi znamo da mjesta gdje se dvije ravne crte sjeku nazivamo točkama, pa ćemo istaknuti točke na ovim našim geometrijskim likovima.
Isto tako znamo da svaku točku koju istaknemo moramo imenovati, pa ćemo naše točke i imenovati. I sada možemo odgovoriti na pitanje čime su omeđeni ovi geometrijski likovi. Kako nazivamo ravnu crtu koja spaja dvije točke? To je mala pomoć. Znači, mala ravna crta koja spaja dvije točke naziva se dužina. Znači da su ovi geometrijski likovi omeđeni dužinama. Odlično. Promotrimo sada svaki od ovih geometrijskih likova posebno i malo ćemo razgovarati o njihovim obilježjima. Ovo je kvadrat, jel tako? Kvadrat je geometrijski lik i mi danas znamo da možemo reći da je kvadrat dio ravnine omeđen dužinama. To su dužine AB, BC, CD i DA. Zapamtite, djecu, u određivanju dužina koje omeđuju neki geometrijski lik, uvijek krenemo od točke koja se nalazi u donjem lijevom kutu, zatim se krećemo u desno pa prema gore u smjeru suprotnom od kazaljke na satu. Znači, ovaj kvadrat ima četiri dužine i te dužine čine stranice kvadrata. Točke u kojima se te stranice spajaju nazivaju se vrhovi kvadrata. Ako malo bolje pogledamo, vidjet ćemo da kvadrat ima četiri stranice i četiri vrha. Stranice smo nabrojali, to su ove dužine, a vrhovi su A, B, C i D. Pogledajmo sada pravokutnik. Pravokutnik je vrlo sličan kvadratu, jel tako? I on ima četiri stranice i za njega također možemo reći da je dio ravnine omeđen dužinama. Pitamo se kojim to dužinama. Te su dužine određene točkama kojima smo odredili vrhove pravokutnika, a u ovom slučaju to su točke E, F, G i H. Pa su slijedom toga dužine koje omeđuju ovaj pravokutnik, dužine EF, FG, GH i HE. Uvijek idemo od lijeva na desno u smjeru suprotnom od kazaljke na satu. Jednako kao i kod kvadrata, ove dužine čine stranice pravokutnika. Također, točke u kojima se stranice spajaju, vrhovi su pravokutnika. A pravokutnik kao i kvadrat ima četiri stranice i četiri vrha. Pogledajmo sada trokut. Označili smo točke I, J i K. Ima ih tri, jel tako? I trokut je isto tako geometrijski lik koji je određen, odnosno dio je ravnine omeđen dužinama. A dužine koje ga omeđuju jesu I, J, J, K i K, I. Kao i kod prethodnih geometrijskih likova, ove dužine čine stranice trokuta. Također, točke u kojima se stranice spajaju, vrhovi su trokuta. Ali, za razliku od kvadrata i pravokutnika, trokut ima tri stranice i tri vrha. Vjerujem da ovo nije bilo teško, pa ćemo sada pokušati zajedno odgovoriti na neka pitanja i provjeriti koliko smo zapamtili i naučili. Ako bude bilo potrebno, vi lako vratite video i ponovno pogledate. Evo pitanja. Koliko je geometrijskih likova prikazano? Razmislite malo. Ja mislim
da su ovdje prikazana tri geometrijska lika. Možemo li odgovoriti na pitanje koji su to geometrijski likovi? Evo, uz ovo pitanje imamo i jednu uputu. Svaki geometrijski lik oboji različitom bojom da bi ih lakše razlikovao i da bi ih mogao lakše odrediti. Evo, ja sam izabrala ove boje. Pa koji su to geometrijski likovi koji su ovdje prikazani? Tako je, prikazani su trokut, kvadrat i pravokutnik. Evo još jedno pitanje. Što je zajedničko trokutu i kvadratu, a što kvadratu i pravokutniku? Pogledajmo malo ovaj prikaz i razmislimo. Trokutu i kvadratu zajednička je dužina GE, jer pripada i jednom i drugom geometrijskom liku, a kvadratu i pravokutniku dužina BE, jer ona pripada jednom i drugom liku, odnosno ovi likovi dijele po jednu zajedničku dužinu. Sada kad smo odredili geometrijske likove koje ovdje vidimo, imenovat ćemo njihove vrhove i stranice. Dopunit ćemo ove rečenice. Znači, prvo ćemo odrediti vrhove i stranice trokuta, zatim vrhove i stranice kvadrata i na kraju vrhove i stranice pravokutnika. Dok budemo određivali ove elemente svakog lika, označit ćemo samo njega onom prethodnom bojom, tako da možemo samo to gledati i da nam drugo ne odvlači pažnju. Pa krenimo s trokutom. Vrhovi trokuta su točke. Pogledajmo koje su to točke, znači uvijek krećemo od donje lijeve točke u desno prema gore. Znači prva točka nam je G, zatim u desno je točka E i gore je točka F. Te tri točke određuju i dužine koje su stranice trokuta, a to su GE, EF i FG. Znači idemo u suprotnom smjeru od kazaljke na satu, u lijevo, desno, pa prema gore. Hajdemo sada odrediti vrhove i stranice kvadrata. Njega moramo obojiti zeleno, jel tako? Bio je prethodno zelen. Znači, vrhovi kvadrata su točke. Opet ona najdonja lijeva, koja je to? Točka A, tako je. Zatim je točka B, E i G. Tako je. Te četiri točke određuju i dužine, odnosno stranice ovoga kvadrata, a to su dužina AB, BE, EG i GA. I na kraju pravokutnik boja. I koji će biti prvi vrh? Sjetite se, znači donji lijevi vrh je točka B. Tako je. Zatim ide u desno C, pa gore je D i ostane još E. A dužine koje čine stranice ovog pravokutnika u istom smjeru kao što smo određivali točke. BC, CD, DE i EB. Bravo, ja sam sigurna da vama ovo nije bilo nimalo teško i da ćete sada na svakom geometrijskom liku kojeg vidite moći bez problema odrediti vrhove i stranice, odnosno dužine koje taj geometrijski lik omeđuju. Sada pripremi svoju pisanku, olovku, geometrijski pribor i nešto ćeš u bilježnicu zapisati. Najprije napiši naslov. Stranice kvadrata, pravokutnika i trokuta. Zatim nacrtaj tri geometrijska lika. Jedan kvadrat, jedan pravokutnik i jedan trokut. Ovim geometrijskim likovima zatim istakni točke.
Sjeti se da svakoj istaknutoj točki moraš dati ime. Ja sam izabrala ova imena, a ti možeš izabrati i neka druga. Nakon toga prepisat ćeš tri rečenice. Stranice kvadrata, pravokutnika i trokuta su dužine. Kvadrat i pravokutnik imaju 4, a trokut 3 stranice. Kvadrat i pravokutnik imaju 4, a trokut 3 vrha. Dok prepisuješ, ovaj video možeš zaustaviti. Do neke sljedeće prilike i našeg ponovnog susreta, lijepo te pozdravljam. Bok!